Jel mogu ja nešto reći? Ne može! Evo da se obratim javnosti s nekim savjetima, novostima i planovima. Sigurnost je na prvom mjestu. Pa vas i dalje savjetujem da perete ruke pepelom. Sad imaju onako ovih štetnih čestica u zraku. To sve pokupite, ovako vatajte, to pomiješajte s pepelom, dezinficirajte ruke. Vidio sam da internetom kruži snimka fontane na vrhu katedrale umjesto tornja. To mi je genijalna ideja, to ću uzeti, napravit ću to i stavit ću unutra svijetu vodicu. Pa lijepo, ljudi koji su ispred katedrale, da njih zaljeva ta fontanica, ta sveta vodica i onda da ne moraju iz onog glavorića unutra uzimati svijetu vodicu jer to nije higijenski. Ima svega danas virusa ko upriči. Nemaš više ni šišmiša sirovog pojesti. Razmišljam sad da umjesto ovog svakog urušenog dimnjaka od potresa napravimo jednu pisanicu, sad u oči Uskrsa, naravno od proračuna grada Zagreba. Ako je dimnjak u vlasništvu grada Zagreba, ako nije, ako je privatan, sami ste si krivi. Za sve ste si sami krivi. Za koronu, za potres, za to što sam ja gradonačelnik. Organizacija Ljeta na Savi i dalje u tijeku tu nestajemo, naravno. Napravit ćemo za naše vijene posjetitelje Ljeta na Savi, komarce, jedne male fontanice lijepo, da ih hlade, da oni isto, da im ne bude vruće. I napravit ćemo male o obliku šprice, da ih šprice, ko cijepio. Treba biti aktualan danas, jer u trendu. Slažem se da nisam ulagao u bolnice onoliko koliko sam trebao, ali sada trebam vašu pomoć. Donirajte novce na ovaj broj računa ovdje za izgradnju ogromnog spomenika bolnice. 2785 kvadrata, unutra ćemo sagraditi zlatne kipove doktora i medicinskih sestara, to će doći nekih 500 miliona eura. Sitnica nešto, isplati se. Ima li pitanja kakvih? Gospodine Bandić, maskicu morate i preko nosa staviti. Jel se odakle da nosa izdahne na usta? Pa tako ja, ko zaštitnik grada Zagreba, želim sve viruse i bakterije udahnut na nos, a izdahnut sebi u maskicu nazad i da mi se još vrati u moj organizam. Eto, toliko mi je stalo do vas, građana, više nego do mene samo. A šta ti kažeš, mali, to ide preko nosa, a? Šta? A naopako isto, a? Dobro, jel, šta znam? Ko je to? Samo da nije usko. Halo? Anđel, moj dobri, Zdravko, slušaj me, hoćeš nam biti trener za iduću sezonu? Možeš biti pomoćni ako hoćeš. Ma možeš biti trener golmana. Ako hoćeš igrat, ma možeš i igrat. A treba nam trener, čovječe Boži. Mislim, ja bih dalje vodio momčad koji uvijek, ali treba neko doći na te utakmice, pro forma. Kako stvari stoje, ne znam koliko ću još toko biti gradonačelnik, tako da može. Ali meni neš zajebat, ja ću se moći sjetit. Vraćam se Zagrebe tebi, tebi na ovale Save. Vraćam se Zagrebe tebi, tebi pod zidine stave.